I dakle, za prvi dio emisije pripremili smo dakle, temu može li Zagreb nastaviti normalno funkcionirati bez Bandića, može li politički neiskusna Sandra Švaljek voditi glavni hrvatski grad i odoljevati pritiscima puno iskusnih kolega. Jesu li možda prijevremeni izbori ipak bolje rješenje? Pogledajmo u prilogu. Zagreb bez Bandića, da je prije pola godine to netko rekao, rekli bi mu da je lud. No i to se dogodilo. Iako je zagrebački gradonačelnik još uvijek zagrebački gradonačelnik, gradonačelnički posao ne smije obavljati. To je, podsjetimo, jedan od sudskih uvjeta puštanje na slobodu. Umjesto njega posao gradonačelnika ili gradonačelnice obavlja njegova opunomoćena zamjenica Sandra Švaljek. Obavlja li taj posao dobro, prerano je za reći. Međutim, od kada je Sandra Švaljek u ruke dobila ključeve glavnog hrvatskog grada, neke promjene jesu uočljive, uglavnom u odnosima s koalicijskim partnerima i oporbom. Zadnja skupštinska sjednica primjerice prošla je u savršenom skladu, da ne kažemo bratstvu i jedinstvu. Zastupnici bez obzira na stranačku pripadnost postavljali su pitanja, predlagali, kritizirali, a ona je sve to pozorno slušala i spremno odgovarala na sve što ih je zanimalo ili obećavala ozbiljno razmotriti predloženo. Od nje se primjerice očekuje da će kod donošenja proračuna za nadolazeću godinu prema prijedlozima oporbe biti puno blagonaklonjenija nego Bandić, da će ih, ako su razumni, realni, dobri, bez zadrške prihvatiti. Što tvrde oporbenjaci, Bandić nikada ili gotovo nikada nije radio. I skupštinski predsjednik Kosor malo po malo počeo se uplitati u poslove koji baš i nisu njegov posao, poput izbora članova uprave Zagrebačkog holdinga. Sve to naravno u dobroj vjeri, kako bi Zagreb nastavio normalno funkcionirati. Je li to znak slabosti Sandre Švaljek i njena političkog neiskustva, ili se pak radi o nečem drugom? Možda ona jednostavno tako radi, ili je to samo taktika, držati koalicijske partnere i oporbu koliko toliko zadovoljima, dok se šef ne vrati. Što god od toga bilo, pitanje je može li Zagreb nastaviti tako funkcionirati. Novog gradonačelnika možemo dobiti jedino ako Bandić sam da ostavku ili ako skupština ne izglasa proračun. Sandra Švaljek taj posao s druge strane može obavljati do kraja mandata, dakle još 2,5 godine. Jesu li prijevremeni izbori možda ipak bolje rješenje ili joj samo treba dati šansu da se pokaže? A sa nama u studiju su Milivoj Špika, blok Umirovljenici zajedno, zastupnik u Gradskoj skupštini. Gospodine Špika, dobar dan. Dobar dan. I Tomislav Stojak, Hrvatska narodna stranka, zastupnik isto u Gradskoj skupštini. Gospodine Stojak, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala. Dakle, temeljno pitanje, može li Zagreb bez Bandića, može li Zagreb sa Sandrom Švaljek? Gospodine Špika, šta vi kažete na to? Odgovor na to pitanje je vrlo jednostavan. Vrijeme će pokazati. U ovom trenutku je još pre malo vremena da bismo rekli da li može grad Zagreb funkcionirati bez grada Bandića. Ajmo to kao dva pitanja razmotriti. Dakle, može li bez Bandića? Možda i može, ali teško. Teško. Moje osobno uvjerenje. Zašto? Šta je? Pa gledajte. Što je problem bez Bandića? Pa problem je u tome što se ovdje radi o kontinuitetu, dakle ovdje nije netko tko je prvi puta u mandatu gradonačelnika pa je došao do prekida obnašanja funkcije gradonačelnika, dakle ovdje se radi o osobi koja je već u petom mandatu za redom gradonačelnik i koja praktično provodi jednu viziju za grad Zagreb. U jednom trenutku došlo je do naglog prekida te vizije i sad je pitanje koliko ljudi oko njega jest i da li je uopće u stanju nastaviti s tom vizijom ili će doći do određenih promjena ako bude trebalo. Ali u svakom slučaju ja bih sačekao još i odluku Ustavnog suda da vidimo da li će gospodin Bandić ipak dobiti pravo da se vrati da nastavi obnašanje funkcije gradonačelnika. Jeste u oporbi ili u poziciji? Mi smo u oporbi. Da, jer ovako čujemo, ovako izjavu ne zvuči tako, ne? Ne, ovo zvuči kao jedna vrlo korektna izjava bez bilo kakovih konotacija oporbenih ili rijetkosti na našem političkom tržištu. Pa ne, gledajte, treba poštivati demokratsku volju većine građana grada Zagreba i reći da se izbori održavaju svake 4 godine. Ja dopuštam da se mjesec, 2 dana pred izbore možemo sučeliti, možemo sukobiti, možemo biti u fajtu, ali ono trenutka kad su građani izabrali, kad se formirala većina u predstavničkom tijelu, onda svi skupa imamo obvezu raditi u interesu grada Zagreba, a ne se ponašati kao da izbori traju još 3 godine. Što vi kažete, gospodin Stojak, može li bez? Držimo se ovoga, prvo je odgovor na ovo pitanje, može li bez? Bez, da. Ok, naravno da može. Naravno da može, okay. Bez svakog se može. I bez trenutno izabranog, bez gradonačelnika. Je li to dobro za Zagreb ili loše za Zagreb?
Dakle, može se i ako gledamo grad Zagreb kao nešto što bez gradonačelnika, kako god se on zvao, ne može funkcionirati, onda smo u ogromnom problemu. Onda to znači da sustav nije dobro postavljen, da sve ovisi samo isključivo o volji jednog čovjeka, a to niti za jedan sustav, bez obzira bio to grad kao jedinica lokalne samouprave ili privatna firma ili državna institucija, nije dobro. Ako ovisi sve isključivo samo jednoj osobi. Dakle, s obzirom da je ovdje jedna specifična situacija koja u hrvatskoj politici u posljednje vrijeme se tako eto počela događati na nekim drugim, u nekim drugim jedinicama, u Zagrebu je ipak to malo specifičnije s obzirom da se već mjesec dana mi zapravo suočavamo s činjenicom da ne znamo da li grad Zagreb ima gradonačelnika koji ne smije ili smije obnašati svoju dužnost, koji je vani ili nije vani. Situacija je sve samo ne kaotična u smislu funkcioniranja grada. Mi vidimo da grad Zagreb u ovih koliko, 3 tjedna, mjesec dana, od kad se sve to počelo, mjesec dana, ipak funkcionira. To znači da stvari nekako idu. Da li idu u dobrom smjeru ili lošem, to je sad već drugi par rukava o kojem ćemo odgovoriti, ali to možemo, zato sam pitao, da li odgovaramo od prvo na prvo pitanje? Želimo čuti odgovor. Recite, dakle, je li dobro za Zagreb bez Bandića ili je dobro za Zagreb sa Bandićem? Ne, ja mislim da je za Zagreb dobro sa jednim potpuno drugačijim načinom upravljanja gradom Zagrebom, a da je to sada prilika, da li je to prilika sada da se promijeni, to ćemo vidjeti s ovim novim proračunom koji će za nekoliko dana ići u raspravu u Gradsku skupštinu i koji će onda dati odgovore na neka pitanja u kojem smjeru grad Zagreb ide. Da, rekli ste 5 mandata, ja mislim da nakon druga Tita nijedan političar u novim prostorima nije imao toliko dugi politički staž. Pa ipak to ukazuje na nekakve njegove sposobnosti, talente za ovakav jedan posao, dužnost koju obnaša. Pa, da li na temelju toga možete reći ovo što je do sad činio je dobro ili ovo što je sad činio nije dobro i bilo je bolje da je netko drugi bio na njegovom mjestu? Volju građana uvijek treba poštovati. Građani na izborima kažu zapravo kome daju povjerenje ili ne. Ja da sam osobno mislio da gospodin Bandić kao gradonačelnik, bez obzira da li prije kao čelni čovjek SDP-a ili kao nezavisni kandidat, neovisno tome, dobro radi svoj posao, ne bih se protukandidirao na izborima u nekoj drugoj političkoj opciji njemu. Da sam mislio da dobro radite posao. Dakle, samom svojom pojavljivanjem kao protukandidat, kao kandidat za zamjenika gradonačelnika, tada gospodinu Ostojiću, sam jasno rekao svoju poruku da mislim da gospodin Bandić ne radi dobar posao za grad Zagreb. Građani su odlučili drugačije, to poštujem, to je legalno. Ne. Ali da li je to dobro? Ja mislim da nije dobro. Da mislim da se grad Zagreb 15 godina ne vodi dobro. To je moje mišljenje. Da. Gospodin Špika, znači mislite da bi bilo bolje da je bila neka druga osoba na tom mjestu? To bi mogao biti zaključak vaš. Pitate mene ili gospodina Špiku? Ne. Aha, ne, ja sam Stojak, nisam Špika. Ne, vratio sam se na vas. Zato. Da, naravno. Da, ja mislim da bi općenito način upravljanja gradom Zagrebom trebao biti drugačiji. I ja inače, kao pripadnik jedne druge političke opcije, smatram da bi grad Zagreb kao teritorijalna cjelina trebala biti potpuno drugačije ustrojena. Gospodin Špika, recite onda kako stvari izgledaju sad kada gospođa Švaljek upravlja. Da li se snalazi na svom poslu? Pazite, vaše pitanje koliko je jednostavno, toliko je i komplicirano za odgovoriti. To je isto kao kad pitate lovca i zeca što je lov. Pa će vam lovac reći da je to zabava, a zec će vam reći da je to zločin. Dakle, da li je sad dobro ili nije dobro? Postoje neka pitanja na koje odgovore ne možemo dati odmah. Dakle, mi sad možemo tu se postavljati sa raznih pozicija, dakle, sa čisto stranačkih interesa, sa čisto opcije u gradskom parlamentu, dakle, da li smo pozicija ili opozicija. Dakle, ukoliko ćemo se ponašati čisto opozicijski i koristiti politički trenutak, onda ćemo naravno sve u negativnom kontekstu govoriti. Ukoliko ćemo se ponašati kao odgovorni zastupnici u Skupštini grada Zagreba, gdje nam je interes grada i građana na prvom mjestu, onda ćemo učiniti sve da pomognemo osobi koja vodi grad, da to bude što je najbolje mogući način i to prvenstveno dajući u raspravama na predstavničkom tijelu što je moguće bolje prijedloge ukoliko se ne slažemo ili nismo suglasni. Dobro, gdje ste vi između te dvije opcije kako biste definirali svoj stav? Moj stav? Pa gledajte, teško je sad u ovom trenutku reći kamo će sve skupa ova situacija dovesti. Dakle, po onom, ako gledamo u formalno-pravnom i političkom smislu, gospodin Bandić je još uvijek gradonačelnik grada Zagreba, jedna stvar. Druga stvar, gledat ćemo da li će Ustavni sud reći da će se poštovati Ustav Republike Hrvatske pa da građanin ima pravo na rad, dakle da gospodin gradonačelnik se vraća i obnašati svoju dužnost, ili će tu dužnost duže vrijeme ili do kraja ovoga mandata obnašati zamjenica
ovih gradonačelnika, gospođa Švaljek. Koliko će ona u tome biti umješna i da li će uopće biti uspješna, teško je u ovom trenutku vidjeti izvana. Dakle, kad ljudi gledaju izvana, građani tramvaji voze, autobusi voze, sve radi. Ako se to ide gledati malo dublje, dakle, kroz određene urede u gradu, onda već dolazite na niz pitanja koje u ovom trenutku nemaju jasan odgovor. Dakle, nitko u gradu Zagrebu neće reći da u ovom trenutku, recimo u uredu za javnu nabavu, vlada opća panika i da se niko ne usudi potpisati ništa, jer smo vidjeli da je ovaj policijski uskok pozatvarao gradonačelnika i dio ljudi i radi stvari radi kojih je državno odvjetništvo dalo suglasnost da je sve u redu. I sad zamislite u kakvom su strahu ti ljudi koji moraju potpisivati neke ugovore, raspisati ili javnu nabavu ili donijeti neke zaključke, a da nisu sigurni kako će to posljedice dovesti. Dakle, ovo je, ponovit ću, već sam to rekao, jedna psihološka igra koja ima za cilj zamrznuti neke stvari u gradu Zagrebu. Koliko će se tome umješno oduprijeti gospođa Švaljek, ja u ovom trenutku ne znam reći, ja se nadam da će to funkcionirati. Ne radi toga što bi bilo dobro da je netko drugi bio gradonačelnik ili nije, jer tu moramo poštovati odluku građana. Da su građani mislili da bi netko drugi bio bolji, onda bi ga izabrao. Imamo gledateljicu na telefonu. Dobar dan, jel se čujemo? Dobar dan. Izvolite, gospođo. Lijepi pozdrav vama i vašim gostima. Ja bih samo nešto rekla. Mislim, tu gospođu ne poznam što radi tamo, ali Bandića ne može niko zamenuti. Možda nešto malo može, ali zamenuti Bandića ne može niko u ovoj državi. I dobro, gospođo. To je ste spomenuli. Dobro, hvala lijepo na javljanju. Gospodin Stojak, jednako sam vas htio pitati, vezano uz... Dakle, ocjenu ovih mjesec dana rada gospođe Švaljek na poziciji gradonačelnika. Međutim, što kažete na ovo, što je, evo, to je nekako u proturječju sa onim što ste vi rekli, evo, ovo što gledateljica kaže, nitko ne može zamijeniti gradonačelnika, hoćete komentirati? Pa naravno, pa moja pozicija je tako da ja moram odgovarati na pitanja ljudi. Mislim, ja sam gradski zastupnik i to mi je zadatak, ništa ne prešutim. Dakle, apsolutno se ne slažem s tim. To je moje pravo koje javno kažem, dakle, gospodina Bandića ili kako god se zvao gradonačelnik grada Zagreba jednoga dana, u svakom trenutku na izborima ili bez izbora radi nekih sudskih stvari, može zamijeniti neko drugi kvalitetni ili manje kvalitetan čovjek. Kada kažemo da nitko nije nezamjenjiv, onda smo u problemu kao društvo u cjelini. Gospođa Švaljek, osobno nisam pretjerano surađivao s njom kao gradski zastupnik, jer do prije mjesec i pol dana, mislim da to i kolega Špika može potvrditi, mi kao gradski zastupnici baš nismo u skupštini dobivali odgovore od nikog osim od gradonačelnika većinom, jer jednostavno kraj njega se do gradonačelnice, dvije su do gradonačelnice, one baš nisu mogle dolaziti do izražaja, niti su imale priliku u nekim čestnim situacijama iznositi svoj stav. Ono što mogu komentirati u ovih mjesec dana od kad se sve ovo počelo u Zagrebu događati, a to je da su neki postupci, barem kroz medije koji su najavljeni, jer ja nisam imao osobnog kontakta sa gospođom Švaljek, meni čak kao pripadniku HNS-a, kao pripadniku jedne liberalne opcije, bile vrlo simpatični. Naprimjer, najava, barem kažem neslužbena najava, da bi se, na primjer, čelni čovjek holdinga mogao birati javnim natječajem. Ja mislim da je to jedan kvalitetan prijedlog. E sad, koliko je to bila medijska najava, koliko je to bilo nešto što je pušteno zato da bi se možda vidjelo raspoloženje unutar gradske uprave, nemojmo zaboraviti da je gradska uprava sastavljena od ljudi koje je izabrao gradonačelnik Bandić, to ja ne mogu procijeniti. Ovako sa strane mogu samo imati neko svoje mišljenje. Dakle, neki postupci kao taj, recimo, mi je bio vrlo simpatičan. Da li će on nikada biti ostvaren, ja to ne mogu znati. Pa sad kad spominjete taj prijedlog, bilo je priče kad je ta najava izišla prije desetak dana, otprilike. Da, navodno, iza toga stoji kuhinja Danika Kosora. Je li možete to komentirati? Pa, meni to nije. Ja to nisam pročitao nigdje. Ja inače... Onako kuluarski. Ja bježim od tih izraza kuhinja. Neće li to, ali u kuluarima se uvijek svašta priča, znate. U kuluarima možete svašta pričati, ali mislim, jedino što smijete i javno govoriti o tome nešto što je... što se zbilja i događa. Dakle, bilo bi neozbiljno od mene da ja kažem da je to nečija kuhinja, ja samo kažem da je meni taj prijedlog, kakav je izašao medijski van, zvučao vrlo zanimljivo kao nešto što bi u nekoj budućnosti zapravo i trebao biti način da se
čelni ljudi takvog jednog velike firme, ako će ona takva ostati, biraju javnim pozivom, da pače, vrlo rado. Da. I dobro, koja bi onda bila ocjena gospođe Švaljek, šta znam, od 1 do 10, recimo, da kažem? Kako aha, idemo na njemački model ocjenjivanja. Ajmo onda. Pa ja bi za sada se zadržao, ako već moram ocjenjivati, makar to nikada nije popularno, pogotovo ne nekoga koji je izabran, koji je bio kandidiran i izabran za zamjenika gradonačelnika, pa sad je uskočio u ulogu gradonačelnika. Ja bi se sada zadržao na onoj srednjoj nekoj ocjeni, dakle ni gore ni dolje, nego da vidimo mi zapravo kako će proći rasprava o proračunu za 6 dana u Skupštini i kako će zapravo teći ono još bitnije drugo čitanje proračuna, da li će neki razumni prijedlozi koji će iz opozicije koje ja pripadam biti usvojeni, da mi vidimo da li zbilja ima volje se malo promijeniti način funkcioniranja grada Zagreba. Htjeli ste nešto dodati? Ja sam isto čuo najavu da bi se moglo raspisati ovi natječaj za izbor čelne osobe holdinga. Međutim, ja to nisam primio na tako pozitivan način jer to onda otvara neka druga pitanja. Dakle, čelna osoba grada, osoba koja vodi grad, ima pravo po statutu imenovati čelnu osobu za holding. Ukoliko se ide na natječaj, onda se već otvaraju se dva pitanja. Prvo je pitanje sigurnosti, odnosno nesigurnosti osobe koja ima pravo to birati, a neće. A drugo je onda opet riziko tko bi sutra trebao biti ta osoba koja poznaje ili ne poznaje taj sustav da bi moglo se ući u takvu jednu riskantnu igru. Dakle, čelna osoba... Nisam shvatio prvo sigurnost ili nesigurnost osobe koja to bira. Pa ukoliko vidi... Javni natječaj, tko bira? Možda je to bijeg od odgovornosti. Dakle, tko bira onda zapravo ako javni natječaj? Gradonačelnik ima pravo. Gradonačelnik ima čelnu osobu. Tko predstavlja na natječaju grad? Gradonačelnik predstavlja skupštinu osnivača. Znači onda gradonačelnik na javnom natječaju bira šefa holdinga. Onda je to isto koliko što ga i prije bira. Ne smećam smisla. Imamo gledatelja na telefonu. Dobar dan, jer se čujemo. Dobar dan. Izvolite, gospodine. Pa evo imam jedno pitanje za vaše goste. Kad se Milan Bandić komentirao vezano za ovaj događaj koji su se dogodili, rečeno je da je Milan Bandić zapravo nekakav vojskovođa ove cijele situacije. Znači, njega se smatra jednim dobrim i kvalitetnim menedžerom. Znači, koji vodi nekakav sustav koji nešto radi. A pa s druge strane, isti ti ljudi koji njega smatraju velikim menedžerom govore o tome da je riječ o čovjeku koji je presudan za funkcioniranje tog sustava. E sad, mene zanima kakav je to menedžer koji mora biti prisutan da bi nekakav sustav funkcionirao. Jer je logično da ako je netko dobar menedžer, da on ima ljude ispod sebe koji mogu voditi nekakav sustav. A ne da on mora biti prisutan u svakom koraku. Dobro, shvatili smo, hvala lijepo na javljanju. Imamo još jednog gledatelja. Halo? Gledateljicu, ispričavam se. Dobar dan, gospođo. Izvolite. Dobar dan, lijep pozdrav svima vama. Ja bih htjela pitati, ja više ne znam, jel sam ja normalna? Nije mi jasno da će ljudi dobivati plaću, radi se o plaću gradonačelnika, pa pročelnika i tako dalje, a da neće raditi. Ja ne znam, jel sam ja normalna, da li neko drugi nije normalno, pa mi molim vas lijepo komentirajte to. Dobro, hvala lijepo na pitanju. Pošto je na ovo pitanje ovog prvog gledatelja, vi ste već se o tom izjasnili, hoćete vi dakle komentirati? Pa gledajte, ovdje su bila dva pitanja, idemo prvo razjasniti ovo funkcioniranje sa ili bez grada. Ovo sa plaćom ćemo ostaviti isto. Da, gledajte, ovdje se radi o jednom sustavu upravljanja gradom, kao, dakle, radi se o zapovjedniku, bilo ili vojčki ili bilo čega. Dakle, svaka čelna osoba ima svoju zamjenu. Dakle, kroz povijest imate puno velikih vojskovođa koji su nestali, bi nešto se dogodilo i došli su njihove zamjene. Ništa se posebno nije dogodilo u smislu da će nešto propasti, nestati ili ovo, ali razlika se vidi. Dakle, u ovom trenutku, nakon 30 dana, teško je vidjeti da li će ova zamjena biti nešto pozitivnije ili neće. Dakle, ne možemo u ovom trenutku, ja osobno ne bih davao nikakvu ocjenu. Ja želim da to bude dobro, međutim, teško vjerovati da će to u punom smislu riječi funkcionirati na onaj način kako je to zamišljeno od osobe koja je kreirala cijeli politički život grada Zagreba u zadnjih 15. godina. I sad druga stvar, na ovo pitanje za plaćanje, pa koliko ja znam, gospodin Bandić se nije dobrovoljno odrekao obnašanja funkcije gradonačelnika, već je to nalog istražnog suda. Da, dobro, to je pitanje zakona. A ustavni sud će reći jesu li oni u pravu ili nisu. Dakle, nije njegova želja. Vi ste mi pokazivali da želite nešto... Ne, ali ipak dužan sam samo, evo, kroz jednu rečenicu reći da, ovo što je prvi gledatelj malo prije rekao, dakle, ja sam vrlo jasno rekao što mislim o tome. Dakle, ako ovisi funkcioniranje grada samo jednom čovjeku, onda smo zbilja svi u velikom problemu i
to onda nije način upravljanja Zagrebom koji ja smatram da trebamo podržati i ne podržavam takav način. A što se tiče plaće, da, s pravom su građani ogorčeni na ovu situaciju, jer bez obzira što se tu sad ulazi u pravosuđe i u istražne radnje, malo je nelogično da nekom zabranjujete rad i da za isto to vrijeme ta ista osoba ili osobe, ima ih više u ovom slučaju, dobivaju plaću, a ne rade svoj posao. Dakle, ali to je nešto što na razini države se mora riješiti zakonskim rješenjem. Pa dobro, to je zakonom definirano, dakle, tu nema prostora za improvizacije. Mislim, naša gledateljica je s pravom ogorčena, kao što ima pravo reći, ona naša gledateljica od malo prije, da znači, je Bandić nezamjenjiv. Znači, mislite da bi mu trebalo i plaću zabraniti? Pa ne, ja inače sam stava da ako je netko pod, ovdje još to nije slučaj, ali mislim da trebamo to vrlo brzo na razini države regulirati, ukoliko netko bude od onih tijela koja imaju pravo na to optužen, onda treba jednostavno njegova javna funkcija prestati u tom trenutku i treba biti zamrznuta. Dobro, ali optužnica ne znači krivnju. Dakle, netko može biti optužen, pa na kraju postupka oslobođen, pa se ispostavi da je čovjeku možda nepravdana počinjena. Ja se s vama, ali u tom trenutku ne bi smio više obnašati javnu dužnost, dok se ne dokaže... Ali mora živjeti od nečega u međuvremenu. Ali to ne znači... Da plaća bi ipak trebala nešto mu ostati da može u međuvremenu odvjetnike plaćati, struju, hranu, puniti frižider doma i tako dalje. No dobro, imamo gledatelja na telefonu. Halo, dobar dan, ili se čujemo? Halo? Gledateljica opet. Izvolite, gospođo. Dobar dan, gospodin Jurići. Ne znam jeste vi šalite s nama i ste vi sarkazam vam je takav kakav je. Međutim, nemojmo se šaliti od čega bo on živel. Nemojmo se šaliti. Ma neka mu se uzme i neka mu se da 1600 kuna koliko ja imam penziju. Ajde nek počne od toga živati. Drugo, molim vas lijepo, taj zakon se mora riješiti na nivou države. Jer taj zakon su upravo slagali oni ljudi koji su se brinuli za svoju budućnost. Od Šeksa pa nadalje. U slučaju da se neke dogodi, da je zaštićen. Dobro, gospođo. Stara poslovica kaže, molim vas dozvolite, stara poslovica kaže... I onaj koji krade i koji lojtru drži je jednako krih mi trebao bi odgovarati. Najbolji ste napraviti blesak i ne znat kaj je on delal. Ma znali ste kaj delal, ali ste se u stanju i vi penzići i vi ne penzići prostituirati za 100 maraka ili 100 eura ili 100 kuna kaj vam da Milan Bandić. To je sramota i da znate da sam mlađa, otišla bi iz ove zemlje, nikada ne bi rekla ko sam i kaj sam. Gospođa, dobro, hvala lijepo na javljanju, ali baš ste me malo rastužili, prilično gorčine osjetim u vašim riječima. Valjda su takve realnosti u vašem životu, ali imamo još jednu gledateljicu na telefonu. Halo, čujemo li se? Dobar dan. Dobar dan, izvolite, gospođa. Čujete me. Evo ja se javljam, puno bi tu stvari trebalo čovjek postaviti pitanja, ali samo jedno vezano na plaću koju dobiva gospodin gradonačelnik, sad kad je u ovoj situaciji koji je. Najprije tu sjedi predstavnik HNS-a, Hrvatske stranke, Narodne stranke, koji ima koalicije sa vladajućom strankom. Prema tome, on bi trebao kao pravi građanin inicirati da njegovi predstavnici koji su u Saboru i u vladi, najprvenstveno u vladi, da tu odredbu zakonsku, a koju vi kao voditelj gledate, je pa takav je zakon, pa se to tako mora postupiti. Je, zakon je tako. A zakoni jesu i postavljaju se da se mijenjaju, a ne ono što prilagođavaju situaciji koja je. Prema tome, gospodin iz HNS-a trebao bi preko svojih zastupnika u vladi, odnosno članova u vladi, inicirati da je pravi građanin grada Zagreba da se što prije ta odredba izmijeni. I sve bi bilo riješeno. Hvala lijepo na javljanju. Evo sad ćemo odmah čuti mišljenje. Evo što kažete? Slažem se s vašom gledateljicom, to je na ovom tragu što sam je rekao i što se mene osobno tiče, ja ću to inicirati. Ja mislim da je to nužno potrebno da bi se u perspektivi, ovo što ste vi rekli, ogorčenje, da bi možda barem na toj razini smanjili ogorčenje naših sugrađana. Da, prethodna gledateljica je komentirala da je možda taj zakon donesen od strane odgovarajućih političkih elita koji su možda na taj način htjeli sebe zaštititi za neke takve moguće situacije. Hoćete to komentirati? Pa ja ću komentirati to sljedeće. Ja sam politolog po struci. Političku znanost smatram i samo politiku smatram izuzetno časnom djelatnošću. Dakle, ja samo polazim od pretpostavke potpuno drugačije od ovoga što je rečeno. Dakle, ne mogu vjerovati i ne želim
vjerovati da je bilo tko tko je bio na vlasti u Hrvatskoj u ovih zadnjih 24 godine, bilo tko da je bio na vlasti, donosio bilo kakav zakon da bi sebe štitio od možebitnog progona. To ne želim vjerovati. Dobro, nije zaštita od progona, nego od, to je zapravo briga za egzistenciju u vrijeme progona. Pa, slušatelj, gledateljice, da. Možda malo drugačije. Ipak. No, dobro, recite. Pa naravno da je bilo donošenja zakona isključivo iz političkih interesa oni koji su ih donosili. Pa sjetimo se samo ove igre sa saborskim mirovinama. Za dan, za godinu, za dvije godine i dan, pa je to bilo, pa nije bilo, sve se opet vratilo. Dakle, normalno da je politička elita određeni set zakona donosila u svom interesu i od toga ne možemo bježati. Ja bih naravno bio kao građanin presretan da smo ovoj vladi, sadašnjoj kukuriki vladi, tri godine davali plaću, a da niko nije dolazio na posao, ne bi uspjeli ništa pokvariti. Ovako su u tri godine sve upropastili. Ja bi za onih njihovih 80 zastupnika koji imaju većinu u Hrvatskom saboru, ja bi im dao plaću i volio bi da tri godine uopće nisu dolazili, jer bi puno tih loših zakona, ne bi bilo donešeno. Ovako sad imamo to što je. S druge pak strane, svaki pojedinac ima ustavno pravo na rad. Dakle, ako netko želi raditi, a vi ćete mu nekom administrativnom mjerom ili sudskom mjerom zabraniti raditi, pa ćete reći ne može obnašati tu dužnost, da će mu plaću, a u ovom slučaju ne može se obnašati ta dužnost zbog bojazni ili tako nešto od ponavljanja kaznenog djela. Čekajte, molim vas, a tko je dokazao da je počinjeno kazneno djelo? Tko kaže da je netko od ovih 15 ljudi počinio kazneno djelo i sad on ne može svoj posao profesionalno obavljati da ne bi ponovio kazneno djelo? A ko je dokazao to kazneno djelo? Dakle, idemo biti malo pragmatični da vidimo na konkretno odgovore na to. Dakle, ne možemo se oteti dojmu da ovdje ima niz zakona koji su totalno nedorečeni. Počeo od ovog sad iluzornog, kad se kaže ne zna se koliko ima 10% birača u Republici Hrvatskoj, od onih koji glasuju u Republici Hrvatskoj. Pazite sad, dijel nas ima 4,5 milijuna i nas ima 3 milijuna i 700. Ako kaže zakon da je 10%, dakle za raspisivanje referenduma potrebno 10% potpisa od birača koji glasuju u Republici Hrvatskoj, a mi znamo da u Republici Hrvatskoj birači glasuju u 10 izbornih jedinica, onda, hvala Bogu, iz osnovne škole znaju koliko je to. A evo, mi ni to ne znamo. Dobro, sad malo smo proširili ovaj manevarski prostor ove diskusije. To je ta bizarnost koja daje sliku stanja. To nije dobro. Mislim, naravno, kolega Špika ima pravo govoriti o čemu god želi i vi mu to dozvolite, to nije sporno. Ali vidite kako je lako pobjeći kad nemate prave odgovore na gradske probleme. Mislite da je gospodin Špika kako je lako prebaciti? Ne, gospodin Špika ne bježi. On je vrlo rezolutan čovjek. Sjedimo jedan kraj drugog u skupštini i vrlo često i diskutiramo za govornicom i tako dalje. Ali, znate, kad nemate baš neke argumente objasniti situaciju u Zagrebu da ona nije dobra i da ovo što se događa u Zagrebu nije dobro, onda zapravo krenete na razinu države i krenete govoriti o problemima iz vašeg političkog rakursa. O tome što vi mislite sad kad to govorite? Evo, za kolegu Špiku konkretno vrlo. Znate, on je sad govorio o problemima na razini države onako kako ih on vidi. A ajmo mi o Zagrebu pričati. Nemojmo probleme Zagreba vezati uz probleme države i nemojmo govoriti o tome da li netko radi ili ne radi svoj posao na razini države. I kolega Špika, ja smo zastupnici u parlamentu grada Zagreba. Nismo zastupnici u Hrvatskom saboru. Ja želim kolegi Špiki da na sljedećim parlamentarnim izborima bude kandidat za Hrvatski sabor i da uđe u Hrvatski sabor i da onda čujemo, bolje radi od sadašnjih zastupnika. Čekaj nas gledatelji na telefonu i kratko odgovor da čujemo na ovo. Pa ovo sve što se u Zagrebu događa jest posljedica politike na našoj razini. To nije točno. To jest posljedica. Ispunjenje proračuna od preko 10% jest posljedica rada ove nesposobne vlade. To je politika koju današnja gradska uprava nameće. Da je za sve posljedica nefunkcioniranja izvršne vlasti u Zagrebu jest posljedica ove vlade, odnosno ministarstva pravosuđa, odnosno policijskog USKOK-a, koji je krenuo u jedan politički obračun sa svojim protivnicima i kao posljedicu toga imamo 15 ljudi koji su bili pritvoreni i koji su morali pustiti jer jednostavno su bili tamo da nema ni jedan jedini argument za ono zašto izatere. Dobro, posljedica ovoga što kolega Špika govori. To je posljedica. Posljedica svega, znate što, 15 godina krivog upravljanja gradom Zagrebom i ovaj proračun koji će utorak biti na sjednici gradske skupštine, jednim dijelom je svim gradovima i županijama će biti smanjeni proračun. Ali posljedica, glavna posljedica, je loše upravljanje gradom Zagrebom zadnjih 15 godina. Koji je na bilo na čelu grada Zagreba? Ajmo čuti naše gledatelje što nam imaju za reći. Odnosno, evo, gledateljica je na telefonu. Dobar dan, čujemo li se? Gospođo, čujemo vas, recite. Dobar dan, evo, lijepi pozdrav. Kao prvo, htjela bih reći da se slažem sa gospodinom iz HNS-a u svaku riječ
I mislim, mi smo, ja imam dovoljno godina, imali smo mi gospodina Holjevca koji je jako dobro sa gradom Zagrebom upravljao i ne mislim da neko, da mi ovisimo jednom čovjeku, Bože sačuvaj, a još manje ovih 15. A vi, gospodine Špika, ja ne znam, vas je vjerojatno gradonačelnik, pa i HDZ nagradio, dobro da govorite ovo što govorite, jer ovo što govorite nema veze s mozgom. 15 ljudi je uhapšeno vjerojatno s razlogom. Mi smo mala sredina, malo nas je ljudi i u Zagrebu i cijeloj Hrvatskoj. Mi sve znamo di se šta događa i šta, kako se događa. Prema tome, ja sam kao Zagrebčanka, da zaključim, jako sretna da gospodin Bandić ode sa tom svojom klikom i da dođu naši Zagrebčani koji će poštivati Zagreb grad, građane i pošteno raditi. Dobro, dobro, gospođo, hvala na javljanju. Imamo li još nekoga? Halo? Mislim da me čujete. E, čujemo vas, gospodine, recite. A, mislim da štovani Stojak nije reprezentativan. Njih je u Zagrebačkom parlamentu samo dvoje iz HNS-a, a oni Kujička, ako se ne varam. Prema tome, on vjerojatno ovdje nastupa braneći interese onih koji su srušili Bandića i ne bih mu baš vjerovao koliko god ima moćnu retoriku. A vama, štovani Milivoje Špika, puna podrška. To su naši hrvatski umirovljenici, jer bez obzira što ste opozicija, pošteni ste. I tako treba nastupati u politici. Što je sa ustavnom tužbom, kad će ustavna tužba i kad će Z1 ispitati i prikazati ponovno? Jer bilo je 5-6 zoomova u kojima je jako dobro prikazano što se dogodilo sa Bandićem, na koji način su ga progonili, kolika je nepravda u tom političkom, sudskom progonu, a sad se sve zaboravlja i ljudi počinju misliti da Bandić je stvarno kriv, a po mome, a puno sam pratio medije, neće biti. Dobro, hvala lijepo na javljanju. Evo sad smo čuli dvije različita mišljenja o vama, hoćete komentirati? Pa evo da ovu gospođu slušaju moji koalicijski partneri, onda bi oni rekli šta ova priča, pa on je skoro pa Bandićeva osoba i obrnuto. Dakle, ne. Ja doista, kad su neke priče, kad su prijepori, kad se vodi argumentirana rasprava, onda ja želim staviti sa strane i tu činjenicu da sam ja predsjednik bloka Umirovljenici zajedno i da sam zastupnik u Skupštini grada Zagreba, ja želim razgovarati isključivo sa argumentima, sa činjenicama. Dakle, kad netko kaže da je nekoga pritvorio, dakle, dajte mi argumente, činjenice, radi čega je to bilo. Međutim, imamo jednu žalosnu situaciju, a to je da mediji kreiraju javno mijenje. I onda kad mediji 10 puta nekoga proglase kriminalci, oni očekuje, i nažalost to se često puta događa kod naših gledatelja, slušatelja, oni počinju ponavljati tu mantru da on je kriminalac, da oni su lopovi, a da nitko od tih ljudi ne zna ni jednu jedinu činjenicu koja bi nekoga inkriminirala. Dakle, to je ona razina priče na koju ja ne želim pristati, bez obzira da li sam sa strane pozicije ili opozicije. Želim na tu temu pričati isključivo argumentima. E, kad vi stavite argumente na stol, onda vi dolazite na moj teren. Dakle, ja kažem, koji su to argumenti radi kojih ovih 15 ljudi završilo u pritvoru, kad ih idete na bojit, nema ih. Čekaju nas gledatelji na liniji, hoćete vi se referirati na vaše spominjanje? Da, ali festival demokracije, mislim, vidite, jedan gledatelj kaže meni pozitivnu stvar, drugi gledatelj, kolegi Špike, kaže pozitivnu stvar, ali samo da razjasnimo brojke. Da, kolegica Vedrana Gujić i ja smo dva zastupnika HNS-a u gradskoj skupštini izabrali na koalicijskoj listi SDP-a, HNS-a, HSU-a. Kolega Špika je jedan iz Buza. Dakle, samo ovom kolegi kao odgovor, dakle, ako ja nisam reprezentativan... Prvo, bila tu kvalifikacija radovanje ovoj sudbini Bandića. Ne, ko se raduje? Da, kvalifikacija gledatelja. Kolega Špika ne mora nigdje ići po svoje mišljenje. Kolega Špika ima svoje mišljenje. Dvije gledateljice čekaju na telefonu. Dobar dan, čujemo li se? Dobar dan. Izvolite, gospođo. Evo ovako, gospodinu iz HNS-a. A ja koliko znam, oni su bili većina ovih 15 godina. Pa što su oni napravili u Zagrebu? Pa ne znam da li se tako oborio da se gospodinu predsjedniku iz njegove stranke, bivšem, oduzmu sve ovlasti koje on ima i pogodnosti koje uživa. Dobro, gospođo, shvatili smo zanimljivo pitanje, ali da čujemo još drugu gledateljicu. Halo, dobar dan, čujemo li se? Dobar dan. Izvolite, gospođo. Slušamo vas. Slušamo vas, recite. E, budete... Ovako mene interesira. Gospodin Špika veli da je to politički progon gospodina Bandića. Pa mene onda zanima zašto su dvostruka mjerila, recimo, kod gospođe Lovrić i gospodina Sabe. Po toj logici onda isto su oni politički od te iste garniture koja je na vlasti proganjena.
Dobro, zanimljivo pitanje. Ok, hvala na javljenju. Hoćete i prokomentirati, dakle, gledateljicu? Nemam smijem prokomentirati, dakle... Bili ste u većini, dakle, dulji dio tih godina. Da, ali vidite, zato uvijek treba ponavljati činjenice, kao što je kolega Špika govori, treba uvijek ponavljati činjenice. HNS u gradu Zagrebu je sa SDP-om, kojeg je tada predstavljao gradonačelnik Bandić, jer je bio na čelu SDP-a, bio na vlasti u gradu Zagrebu do 2004. godine. Nakon toga je HNS izašao iz koalicije. HNS više nikada nije bio na vlasti u gradu Zagrebu. Baš zato što smo 2004. 2005. rekli da ovakav način upravljanja gradom Zagrebom, kakav se i dan danas provodi, jednostavno. Dobro, je li se do tada, po vašem ocjeni, upravljalo dobro sa gradom? Ne, nije. Do 2004. Do 2004. Neke stvari su se u mandatu, u tom mandatu, počele jako dobro raditi u gradu Zagrebu, no tada je jedna politika koju je tadašnji i današnji gradonačelnik počeo voditi, jednostavno pokazala da to ne ide u dobrom smjeru. Znači, to je činjenica. Dakle, u zadnjih 10 godina HNS nije bio na vlasti u gradu Zagrebu, niti je bio u mogućnosti utjecati na upravljanje. Hoćete vi, dakle, gospođa je spomenula neke druge slučajeve gradskih i županijskih čelnika, gospođa Lovrić-Mercel i gradonačelnik Sabo uspoređuju. Je li ono bio politički progon, je li ovo, dakle? Ne možemo sve te slučajeve stavljati pod isti nazivnik. Dakle, govorimo o kvaliteti argumenta, o argumentaciji koja je javno iznešena i koja se stavlja na teret svakome od tih ljudi. Dakle, ovo što se stavlja gospodinu Bandiću na teret, vidjeli smo da ga se tereti za promjenu onog zamjenu zemljišta za koje ga državno odvjetništvo dalo suglasnost. Dakle, to može, ako je to ostate kao tako, onda je to čisto politički progon. To nema veze sa pravnim stanjem. Gospodin Sabo, imamo priznanje da je bilo, da je nuđeno mito, šta li je to bilo za uslugu, za glas u gradskom vijeću, i imamo za gospođu Mercel nisvjedoka koje je tereti za određene stvari. Znači, mislite u slučaju Mercel Sabo nije bio politički progon, u slučaju Bandić jest politički progon? U slučaju gospodina Bandića evidentno je da se radi isključivo o političkom progonu, a ovamo argumentacije koju do sada imamo kazuje da to baš nema veze sa politikom, da je to već više pravni slučaj. Što biste vi rekli, dakle, na ovu kvalifikaciju, ova tri slučaja koje smo sada spomenuli? Apsolutno bih se klonio bilo kakve kvalifikacije o političkim progonima bilo koje vrste. To mi je potpuno strano i ja osobno, i to je moje mišljenje, imam veliko povjerenje u pravosudna tijela ove države da će, dakle, apsolutno u skladu sa svim zakonskim propisima riješiti. Znači, nema političkog progona, to bi bio vaš zaključak. Ja ne želim živjeti u zemlju kojoj su politički progon i svakodnevica. Imamo još gledateljica na telefonu. Dobar dan, čujem pa li se? Halo? Gospođo, da li se čujemo? Halo? Halo, dobar dan. Evo, čujemo vas, izvolite. Politički progon Bandića. Nikakav politički progon nas laika i mislim da ne bi trebao dobiti nikakav nadoknadu dok je pod istragom. A to što su gospoda si napravila tako, neka to sad naprave da on ne dobija dok ne osudi se. Dobro, hvala lijepo na javljenju. Da čujemo drugu gospođu. Halo? Ja sam htjela, ja sam malo prije se javila i ne sviđa mi se sve to kuto ide. Očito je da se gospodinu Bandiću nešto moglo prikrpati. On bi danas bio u zatvoru, a ne na ovakav način da on je vani, da je na radnom mjestu gradonačelnika, a da ne radi. To je 1000% politički progon, jer SDP hoće doći na vlast u gradu Zagrebu, jer gubi u Hrvatskoj. Hvala lijepo na javljenju. Hoće neko komentirati ili... Pa, ja ću komentirati, gledajte. Ja ne komentiram ovo kao osoba koja je pravnik ili, dakle, sa tog pravnog aspekta. Ja sam zastupnik u Skupštini grada Zagreba i govorim kao predsjednika Bloka umirovljenici zajedno. Dakle, ono što ja imam kao utisak, to jest da je ovo politički progon. To na koncu ne mora biti tako, ali je to moj utisak. I druga stvar, ono što daje meni povoda da tako nešto razmišljam. Grad Zagreb u prethodnih 10-12 godina ima proračun preko 100 milijardi kuna. I da vi sad nekoga, kao u manjim lokalnim jedinicama samouprave, pritvarate radi nekog iznosa na razini jedne kave, onda to očito nešto nije u redu. Dobro, što očekujete za 6 dana, dakle, kada će biti glasanje proračuna, kako će to proći?
hoće li to biti izglasano ili neće, jer o tome ovisi zapravo sudbina ono, narednih mjeseci, što će se događati u gradu. Ne? Pa dobro, i bit će još jedno, bit će još jedna sjednica skupština, mislim da će biti 22. prosinca, ako sam dobro poznat sa rokovima, to je drugo čitanje proračuna sa usvajanjem. Dobro, ok, jedno i drugo, šta očekujete, neke procjene kakve su? Još očekujem da će proračun biti usvojen od strane skupštinske većine. Znači, gospođa Švaljek onda ostaje do danjega na obavljanju dužnosti gradonačelnika. Da li će u međuvremenu se išta desiti ovome što je gospodin Špika govorio? Da, ali ako je suditi prema mogućnosti da zbog proračuna padne, to se neće dogoditi. Zakonski je to vrlo jednostavno. Kako proračun padne, onda idemo na izbore za gradonačelnika i gradsku skupštinu. Da, jasno, ali ako nastavlja funkcioniranje grada ovako ili nekakvim drugačijim odnosima, ovisno o ovim... Ne mora biti proračun izglasan do nove godine. Ali do nove godine proračun mora ili ne biti usvojen. Ne mora, može biti privremeno. Pa, privremeno financiranje, pa onda u prvom kvartalu... Ali što vi mislite, kako je procjena? Hoće li proći proračun? Kako je raspoloženje u ovom trenutku to je teško reći. Ako gledamo pragmatično sa političkih interesa aktera u Skupštini grada Zagreba, onda mislim da je gotovo nemoguće da proračun ne prođe. Međutim, a ako idemo to gledati malo dublje, oko nekih drugih stvari koje jesu u kolovarima, ne mogu ih potvrditi jesu ili nisu, onda se može doista dogoditi svašta. A što će biti, što se sprema, bit će jasno na aktualnom satu. Sa nekoliko pitanja na aktualnom satu, bit će detektirano sve. Koje od ta dva trenda koja su snažniji? I pazite, u skupštini je moguće i da proračun prođe glatko, moguće je da uopće ne prođe, moguće je da se promijeni većina u skupštini. Dakle, doslovno je sve moguće u narednom periodu. To je politika, to je igra. A procjena kad bi se kladili proći će, neće proći, na šta bi stavili veći koeficijent? Mislim da će proći, jer u ovom trenutku glavnim akterima u ovoj priči nije interes da se idu na ponovljeni izbori, jer baš nisu sigurni da će dobro proći. Dobro, imamo još gledatelja na telefonu. Dobar dan, čujemo li sve? Dobar dan, želim izvolite. Svima u studiju. Ovako, mogu samo iznijeti svoje mišljenje i posljednje pitanje gospodinu iz Narodne stranke. Ovako da mi komentira, ako može, slučaj gradonačelnika Dubrovnika, svoga slučaj bivšeg predsjednika Mesića, koje ovlasti ima i kako uživa, da ima mala država, imamo dva predsjednika, slučaj Mercedesa koja se vratila u Sabor da radi, a gospodin Bandić ne smije se ni prikloniti negdje. Još nešto, da li vam je jasno, kad se izabere direktor holdinga, znate ko odgovara za tog čovjeka ili tu osobu koja radi? Sve što napravi, ako treba ići u zatvor ponovo, to će ići gospodin Bandić, jer on je gradonačelnik bez svezanih ruku. A ovo je... Dobro, gospodine, hvala lijepo na javljanju. Shvatili smo, imamo još nekog na telefonu. Halo? Ima. Izvolite, gospođo. Ima. Gospodin, mi je ovog trena jedno otprilike pola onoga što sam također htjela pitati gospodinu Vlahušiću. Dok je bio ministar zdravstva, nije niko zamjerio što je zaboravio 5 zdravstvenih struka u onaj svoj famozni paket zdravstvenih zakona metnuti istodobno i ništa mu se nije loše dogodilo. Tako da je zakon o djelatnostima u zdravstvu donašen naknadno tek 2009. i nikom ništa. Međutim, u odnosu na gospodina Špiku sam htjela reći moje toplo poštovanje gospodinu, češće bi ga htjela čuti i vidjeti. Vrlo lijepo i neutralno, fino tumači nama neukima što se zapravo događa. Dobro. Hvala vam najljepša. Gospođo, hvala lijepo na javljanju. Hoćete vi, dakle, prozvane, vaša stranka je prozvana, pa evo. Pa... ako treba, možemo, samo trebat će malo više vremena. Ja ne znam da li... Baš nemam, imamo... Pa zato kažem, mislim, ja ne znam na što je gospodin mislio u vezi gospodina Vlahušića. Mesića i... Dakle, ja sam građanin grada Zagreba, gradski zastupnik u gradskoj skupštini, predstavnik HNS-a, da, član stranke HNS-a, koji sam izabran u gradsku skupštinu grada Zagreba. Dakle, ja pokušavam cijelo vrijeme ovdje govoriti o tome što se događa u gradskoj skupštini, što se događa u gradu Zagrebu, i apsolutno nemam nikakvu potrebu komentirati nešto izvan tih granica. Dobro, gospodin Špika, gledateljice vas rado vide na ekranu. Pa ne, poslu i supru da bi pa sretna s time. Ja moram zahvaliti, ali nije to slučaj, gledajte. Mi i u skupštini isto tako često puta u raspravi po nekim temama se dogovorimo unutar našeg kluba kako ćemo glasovati, mi tako napravimo. Međutim, i dopuštamo se unutar kluba, pa i meni je dopušteno, dakle, kao predstavnik Blokom Lidi zajedno,
kažem, iznesem svoje mišljenje po toj temi koje ne mora biti u skladu sa onim kako glasujemo. Dakle, poštujem odluku kluba i tu ćemo se držati, naravno, ali svoj stav iznesem koji često puta je suprotan na načinu glasanja. I to je sve politika, dakle, to je naprosto ponašanje i funkcioniranje predstavničkog tijela. Dobro, evo, pri kraju smo razgovora, budemo čuli još jednu gledateljicu na telefonskoj liniji. Halo? Dobran. Halo? Dobar dan, gospođo, čujemo li se? A kad znate, gospodin Đurđe, da sam ja žensko? Pa imam predosjećaj, znate, kad je žensko, dobra, onda dobra, malo dobra, s lijeve strane još nešto. Još ti mlad, pa nek imaš. O, hvala samo lepo dalje na tim riječima. Evo, malo komplimente. Ja bih se opet vratila na gospodina Bandića i na situaciju. To kad se govori da je to montirani, da je to montirano protiv njega i da su to napravili SDP-ovci. Pa nisu oni tak blesali, SDP-ovci. Pa oni znaju da bi na osnovu toga on mogao dobiti zapravo velike bodove. Neću reći poene, nego bodove. Dakle, sjetimo se Severine, obične male pjevačice. Nakon one afere koju je imala, ona je postala najpopularnija pjevačica Hrvatske. Isto to se može dogoditi i Bandiću. On će se kandidirati za predsjednika države, kad vam to nije jasno. Mislite, on će se kandidirati... Gospođa, mislite... Gospođa, jedan narod sa posebnim mislite da je ovaj optužba... Ajmo sad da nas svi razumiju, glupi, preglupi, mi ćemo naravno glasovati za njega i nek glasamo. Gospođa, stanite jedan trenutak. Gospođa, dajte se zaustavite da vas pitam nešto. Jel me čujete? Halo? Ajde, to otišle. Onda je nego ova usporedba zapravo da je ta USKOK-ova istraga otprilike ima jednaki značaj kao onaj Severinin porno uradak, ne da li ta paralela, zapravo skretanje pozornosti javnosti, privlačenje pozornosti, ulazak u medijsku u žižu, zaista toliko moćno bez obzira na to kako se radi vrsti privlačenja pozornosti, da bi mogla njemu priskrbiti onda, eto, jedan vjetar u leđa za nekakve politička napredovanja. Ma, gospodinu Bandiću ne nedostaje medijske pozornosti, hvala Bogu, i bez bilo kakovih. Mislim, znam što je gledateljica htjela pitati, ispada neumjesna usporedba. Gospodinu Bandiću ne treba medijska pozornost, no ono što se iz ovoga dogodilo, pretvorili su ga u žrtvu. I tu će on profitirati. Dakle, mi danas kažemo, ako nisi bio 5 dana u zatvoru, kako ćeš se sutra kandidirati za izbora za predsjednika države? Evo, sad je on bio mjesec dana, sad ima sve uvjete da bude predsjednik Republike. Hoće li u ovom ili sljedećem mandatu, svejedno je, ali evo, sad je skupio sve uvjete koje treba. Predsjednik Josipović je valjda jedini koji je bez zatvorskog staža uspio doći na tu poziciju. A eto, zato će jednom izabran slučajno, možda neće drugi put. To ipak onda govori, ipak nasuprot toga što je kolegica rekla, gledateljica rekla da ipak u ovoj zemlji ima ljudi koji dobro promišljaju politiku. Trend ili se radi u iznimci, na to ćemo vidjeti. Ja se ipak nadam da se radi o trendu i da će takvi političar ipak voditi ovu zemlju. A i to je pitanje koje je sociološki veoma zanimljivo. Pa se ja vama zahvaljujem na gostovanju. Hvala.